Zdravo, ja sam Aleksandra i danas ćemo da pravimo klasičan čokoladni fil ili slastičarsku čokoladnu kremu. Pripremite 200 g šećera, 80 g kukuruznog skroba ili gustina, mrvicu soli, 2 vanilin šećera ili umjesto vanilin šećera možete koristiti vaniliju u prahu. Ja koristim vanilin šećer jer znam da vam je on najpristupačniji. Tu ću sve staviti u jednu zdjelicu. Pomiješati kukuruzni skrob sa šećerom. Kukuruzni skrob uvijek pomiješajte sa šećerom jer vam kasnije neće ostati grudvice kukuruznog skroba u žumancima i kasnije u firu. Kukuruzni skrob ili gustin ima tu karakteristiku da se onako zatvara sam u sebe, pa veoma često može se dogoditi da vam ostanu grudvice. Ovdje sam pripremila 6 žumanjaka i njih ću samo na kratko izmutiti. Ovdje dodajte šećer sa skrobom i ovo lagano promiješajte. Miješajte dok ne dobijete finu i pjanastu masu. Kada su žumanci, šećer i skrob fino promiješani, to bi trebalo izgledati ovako. Sad, ovdje sam pripremila 1 litru mlijeka koja već skoro pa ključa. Sada ću pola količine ovog mlijeka prebaciti ovdje u zdjelicu i brzo miješati. Sada prebacite nazad u ovu šerpicu. Šerpicu sada vratite na vatru i ovo fino miješajte. Uvijek miješajte žicom jer će vam na taj način fil biti fin, bez grudvica, ujednačen. Danas pravimo čokoladnu slastičarsku kremu, a na mom kanalu već imate recept za klasičnu slastičarsku kremu od vanilije. Razlika je jedina što u ovu dodajemo čokoladu. U ovom slučaju ja koristim tamnu čokoladu sa 70% kakao. Vi možete koristiti bilo koju čokoladu, onu za kuhanje ili običnu, ali znajte da što kvalitetniju čokoladu koristite, tu će vam ova slastičarska krema biti bolja, bit će kvalitetnija i ukusnija. Ja koristim Lindt čokoladu sa 70% kakao mase. Evo vidite, ovo je počelo ključati. Kuhajte još samo 30 sekundi da se ova masa zgusni. To je sasvim dovoljno. Smaknite sa vatre, stavite unutra čokoladu, promiješajte. Prebacite u potpuno hladnu zdjelicu i počnite da miješate tako da ostvarite da se ova masa što prije ohladi. Kao što sam vam objasnila u videu za slastičarsku kremu, ovo je potrebno da uradite tako da se žumanci prestanu kuhati. Ako vam se žumanci predugo kuhaju, oni će se jednostavno osjećati na kuhana jaja, a to nije fino u filu za tortu. Vidite tu divotu. Ovo je jedna odlična, veoma kvalitetna slastičarska krema, veoma kvalitetan fil i pitat ćete se sigurno zašto da koristimo žumanjke, zašto da ne napravimo jednostavno ovaj fil kao puding od čokolade. Vjerujte mi, razlika u kvaliteti je velika, ogromna. Ako pravite slastičarsku kremu od čokolade i puding od čokolade, razlika je nebo i zemlja. Recimo, u ovaj fil sada nije potrebno da dodajete maslac, nije potrebno da dodajete masnoću jer imamo već masnoću u žumanjcima, imamo masnoću u čokoladi. Ako pravite fil sa pudingom od čokolade, u tu morate dodati maslac ili neko dodaje margarin ili neku drugu vrstu masnoće. Jednostavno zbog toga što će vam onda taj fil biti previše prost. Još jedan savjet. Ovo možete sada prekriviti plastičnom folijom ili možete ostaviti ovako sa strane negdje da radite, gdje pripremate ostatak stvari za tortu. Ja preferiram da tako radim, znači tu sada kad pravimo stvari od pripreme, jednostavno mi stoji ta zdjelica, ja postepeno promiješam i na taj način ćete dobiti najfiniju masu, najfiniju kremu za kolače. Dragi moji, u ovaj fil možete stavljati sastojke po želji. Naravno, oni trebaju da idu dobro zajedno sa čokoladnim filom. Možete stavljati neke orašaste plodove. Samo nemojte stavljati neke sastojke koji će napraviti ovaj fil da bude previše gust. Jer on treba da bude ovako fin, sočan i nježan. Pored ovog, na mom kanalu potražite recept za crni biskvit, potpuno ravan crni biskvit koji je zaista odličan. Veoma sam zadovoljna njime, kao što vidite koristim ga da pravim tortu za našu porodicu. U tom videu vam također objašnjavam kako da napravite, kako da dobijete u stvari ovako ravan biskvit, u svakom slučaju bilo koji recept da koristite. Na mom kanalu također možete naći recept za običan žuti biskvit koji je odličan za lagane voćne torte. Ako vam se ovaj video sviđa, ostavite mi jedan like ili komentar, a za ostale recepte posjetite moj kanal na YouTube-u. I na kraju, naravno, buon appetito!